Gospodine, umnoži nam vjeru. I evo nas pred tim kratkim tekstom koji dolazi iz daleka. Stariji je od nas. Izrekli su ga apostoli kad još nikog od nas nije bilo. Kad je i zemlja imala drukčiji izgled. Pa ipak nas je ta stara riječ sabrala. Jer nas pozna bolje nego mi sami sebe. Ona me naliči na ono što kažu vidioci o Gospi. Vidjeli smo je kad smo bili mali, kad smo bili djeca. Evo mi postali odrasli, na licu nam se vide godine, a ona sve jednako stalno mlada. Tako je nešto sa Božjom riječju. Generacije prolaze, a ona stalno mlada i stalno ista. I onda kad se susretnemo sa ovom posve jednostavnom Božjom riječju, sa molitvom apostola, Gospodine umnoži nam vjeru, onda nije pametno da ih uzmemo ni odveć brzo, ni površno, nego da ih smjestimo najprije tamo gdje jesu. I da možda potražimo odgovor na tri jednostavna pitanja. U kojem kontekstu se nalaze, što znače i što te riječi imaju veze s nama danas. Ako pogledate Markovo 17. poglavlje i neposredno tekst koji prethodi ovoj molitvi apostola, naći ćete da govori o bratskoj opomeni i o praštanju. Drugim riječima, o odnosima sa bliskim ljudima. I naći ćete da nakon toga slijedi uputa kako živjeti obični svakodnevni život. Kao da evanđelje kaže izravno, vjera se smješta u jednom odnosu koji se tiče međuljudskih odnosa i koji se tiče svakodnevnog života. To jest, vjera nije izdvojena iz mog odnosa s drugim ljudima, niti se pokazuje negdje drugo nego u svakodnevnom životu. To je kontekst. Da vidimo što taj tekst sam kaže. On je posve kratak. Ima dva retka. Naći ćete ga u Luke u 17. glavi, 5. i 6. redak. Tamo stoji sljedeće. Apostoli zamole Gospodina, umnoži nam vjeru. Gospodin im odvrati, da imate vjere koliko je zrno gorušićino, rekli biste ovom dudu, iščupaj se s korijenom i presadi se u more. I on bi vas poslušao. Apostoli kažu da im je vjera mala, sitna. Isus se slaže s tim, ne ispravlja ih, ne kaže im, pa nije vaša vjera baš mala, imate vi nešto vjere. On zna da im je mala i sitna. I drugu stvar što učimo, to je da vjera nije nešto što imam ili nemam jednostavno. Ona može rasti, ona može smanjivati se, ona može biti plitka, može biti duboka, može biti jaka, može biti slaba. Drugim riječima, može se mijenjati. I drugo što mi znamo, i to smo čuli svi bezbroj puta, da vjera nije zasluga, da je ona dar, da dolazi voljom onoga koji je daruje. A dar je, i to smo isto također učili iz Evanđelja, to nas Matej uči u sjajnoj prispodobi u kojoj govori o gospodaru koji je uzeo svoje, svoje podijelio drugima i otišao. Kao da evanđelje kaže, ono što ti je Bog dao, to je njegovo, pripada njemu. Ali on se toliko udaljio da te ne kontrolira, da ti ne stoji za vratom,
dopušta tebe da od njegovog napraviš što ti hoćeš. To što si dobio, to je njegovo, nije tvoje. Ali imaš kao da je potpuno tvoje. I onda nas ta Matejeva jaka, velika slika uči nešto iznimno važno. Kršćanstvo ne počinje, ni moja vjera ne počinje osjećajem da nemam, da sam zakinut, da drugi imaju više, da su drugi dobili bolje, da moram izmoliti i isprositi ono najvažnije. Ona počinje osjećajem da sam dobio i da mogu dijeliti. Da sam dobio i to što sam dobio da može rasti, da se množe množiti, da može narasti dotle da dijelim drugima. Ja pretpostavljam da vi također znate ljude koji žive svoju vjeru iz nadarenosti i iz osjećaja da ono što su dobili mogu dijeliti. Ali to od nas traži prvenstveno da otkrijem što sam dobio. Da vrlo precizno znam koji su moji darovi. Nadarenost za glazbu, za umjetnost, za slušanje, za medicinu, za tehniku. Ima tisuće njegovih darova koji mogu rasti i od kojih mogu drugima dijeliti. I onda otkrijemo da je i dar vjere vezan uz besplatnost koju daje Bog i uz moju slobodu koju mogu dijeliti. Kako to izgleda u konkretnom životu? Ja ću vam, ili ja bi vam kratko volio prikazati preko jedne životne priče koju je veliki francuski franjevac kapucin Abbé Pierre ispričao u svojoj autobiografiji. Abbé Pierre je bio nakon Drugog svjetskog rata čovjek koji se zauzimao u Francuskoj za beskućnike. I onda je kao takav dospio u francuski parlament i bio član francuskog parlamenta. Jednog dana nekoga je nazvao telefonom i rekao: Abbé Pierre, molimo vas, dođite na Senu, na rijeku, ovdje na mostu ima jedan čovjek koji se želi ubiti. Možete li doći do njega? Abbé Pierre je došao na most na kojem je sjedio Georges, spreman skočiti u Senu jer mu je života bilo dosta. I kaže Abbé Pierre, sjeo sam do njega i pitao ga: kako si došao do ove točke, Georges? I Georges mu je počeo pričati svoju životnu priču. Kaže: znate, moja majka je bila siromašna žena. Čistila je tuđe kuće. Jednog dana dobila je neobično pismo. Jedan bogati čovjek nije imao nasljednika i ostavio je sve svoje bogatstvo mojoj majci. To je saznao jedan žandar koji je onda obilazio oko moje majke, htijući vjenčanjem s njom dobiti bogatstvo koje je ona imala. I uspio je. Moja majka se vjenčala s njim. Kad sam se ja rodio, moj otac me nikako nije prihvaćao i s tijekom vremena natjerao je moju majku da me smjesti u dom za djecu. Ja sam rastao u domu. Dolazio bi preko praznika doma, vidio svoju nesretnu majku koju je moj otac mučio i tlačio i govorila mi: sine moj, ti ćeš mene jednog dana osvetiti. Čak mi je nekada i pokazivala gdje otac drži pištolj. Kad sam bio mladić, imao sam djevojku koju sam jako volio. Nastavio je Georges, sjedeći na mostu na Seni, pričati Abbé Pierre-u. Jednog dana moja djevojka mi je poslala pismo u kojem je prekinula zaruke, a da nije uopće rekla zašto. Ja sam bio razočaran. A onda se u to vrijeme oko mene vrtjela neka druga djevojka, htjela se vjenčati sa mnom. Ja sam pristao na to iz svoje razočaranosti.
Moji prijatelji nisu se pomirili s tim da me moja zaručnica ostavila i tražili su je i pronašli su razlog zašto mi je napisala pismo koje me je ostavila. Otkrili su da je ljubavnica moga oca htjela pošto po to da ja vjenčam neku njezinu rodicu, da ona tako dođe u posjed bogatstva koje je moja majka imala. I donijeli su mi pismo koje sam ja prepoznao kao njezino pismo i bio sam bijesan i uzeo sam oružje i htio sam je ubiti i moj otac ju je htio zaštititi i naletio je i ubio sam oca. I onda su me zatvorili u zatvor. I onda su me osudili na doživotni zatvor. I poslali me u Južnu Ameriku, u Francusku, u Gvajanu, da dole ležim cijeli život. Do čim sam otišao dole, moja žena je dobila dijete. Ja ga nikad nisam vidio. Kad je mojoj djevojčici bilo 15 godina, počela mi je pisati pisma. Ona je mislila kako sam ja žrtva jednog ružnog, nepravednog sustava. Kaže Žorž, moja mi je kći počela pisati pisma koja su bila puna nježnosti i ona je u svom mladom razdoblju zamišljala svoga oca na svoj način, kao najboljeg čovjeka na zemlji. Negdje u to vrijeme jedan moj suzatvorenik je oslobođen i kad je odlazio, ja sam ga zamolio da posjeti moju ženu i moju kćer i da ih pozdravi. Nedugo nakon toga u zatvoru je izbio požar. I ja sam u tom požaru spasio jednog policajca. I onda su me pomilovali i pustili me na slobodu. Ja sam došao kući u Francusku, otišao svojoj ženi, našao na vratima svoju ženu koja je bila u visokom stupnju trudnoće i našao unutra svog bivšeg suzatvorenika iz zatvora koji je došao pozdraviti moju ženu, ostao s njome i s njom čekao dijete. Kad me moja kći ugledala, ja nisam odgovarao njezinoj slici, ja sam bolestan i usto sam alkoholičar, moja kći se razočarala i ja sam joj postao ogavan i ne želi me vidjeti. I evo, stojim tu, moj život nema smisla, nikome ne trebam i bolje da ga završim. Abbé Pierre je slušao i onda kad je Georges završio svoju priču, kaže: Georges, tvoja priča je grozna, teška, ja ti ne mogu pomoći. Ja sam siromašni Franjevac. Doduše, moja obitelj je bogata, ali ja sam se odrekao svega i nemam pravo na to što moja obitelj ima. Doduše, ja radim u parlamentu francuskom, imam visoku plaću, ali moja plaća ide za siromašne ljude, beskućnike kojima gradim kuće. Meni je žao, ja ti ne mogu pomoći, nego čuj, ti se možeš ubiti kad god hoćeš. Ali prije nego se ubiješ, evo, ako bih htio pomoć mi, da završim kuće koje sam počeo dole s druge strane rijeke. U tom trenutku Žorž je po prvi put u životu čuo da ga netko treba. Da on može nekome dati nešto. Da on ima nešto što drugi mogu dobiti od njega. I onda je kasnije govorio Abbé Pierreu da si ti meni u to vrijeme rekao: evo ti novaca, zbrinut ću te, evo ti kuću, naći ću ti smješta, da si mi našao bilo kakav posao, ja bi se ubio. Ali ti si mi prvi put i jedini u životu rekao da ja nešto vrijedim i da mogu dati drugima nešto. I tad su Abbé Pierre i Georges osnovali jednu udrugu koja nosi ime Emmaus i kojom su gradili kuće beskućnicima u mnogim zemljama svijeta. Mi slutimo ovdje što je učinio Abbé Pierre, taj mudri, jednostavni Franjevac. Otkrio je u tom čovjeku koji je potpuno bio uvjeren da nikom ne vrijedi, da ništa ne vrijedi, otkrio u njemu darove koje je mogao dati drugima. To je ono što se meni čini da je obilježje Međugorja. Ovdje dolaze mnogi ljudi čiji život je srušen, narušen, čiji život se njima samima čini nevrijednim
I ovdje mnogi od njih su iskusili da imaju mnogo toga što mogu dati. I tim dolazimo do možda najvažnijeg pitanja koje se tiče ovog teksta i ovog mota našeg festivala, umnoži nam vjeru, Gospodine. Što se to nas tiče? Ili pitajmo vrlo konkretno, kako to vjera može pasti, padati, smanjivati se, postajati manjom i kako vjera može rasti? Jedan od najčešćih načina kako vjera postaje malom, sitnom, čak do gubljenja, jest ako živim životom koji nije usklađen sa Božjom riječju. Ako živim životom za kojega iznutra znam da je promašen. Ako iznutra poznajem istinu, poznajem dobrotu, znam što vrijedi i što je dobro i što Bog od mene očekuje i svejedno drukčije živim. Ako tako živim, a mnogi tako žive, mnogi od nas su upali u takav život, onda se nužno događa da moj život i moja vjera gube na kvaliteti i da postaju sitni. I može se dogoditi da izgubim vjeru. Ja pretpostavljam da ovdje gotovo nikoga nema tko nije susreo ili ne živi u blizini ljudi koji su izgubili vjeru. Imali su neki odnos s Bogom i sad ga nemaju. Mi znamo vrlo dobro iz iskustva da se vjera za koju mi mislimo da je nešto najvažnije u ljudskom životu gubi na tako banalne načine, tako jednostavno, jednostavno nestane kao da se ništa nije dogodilo. Što više, ljudi koji izgube vjeru ne kukaju za gubitkom nečeg dragocjenog, nego jedan dio njih čak slavi gubitak vjere, slavi kao oslobođenje. Drugi način kako vjera slabi jest kruto srce. Ljudsko srce nije nikad od početka kruto. Ljudsko srce se ne rađa kruto. Ljudsko srce postaje kruto ranjavanjima, neistinom, lažima, nesređenim ljudskim odnosima. Vjera se smanjuje i neznanjem. Što ja manje znam o svojoj vjeri, to mi je ona manje važna. Vjera se smanjuje i strahovima. Što je više strahova u mojem životu, to je moja vjera slabija. Do te mjere da će Novi Zavjet vjeru suprotstavljati ne nevjeri, nego strahovima. Tako da će prvi učinak vjere biti uklanjanje strahova, a ne pobjeda nad nevjerom. No nama je puno važnije pitanje kako vjera raste. Kako vjera od plitke postaje dubokom. Kako slaba vjera postaje jakom vjerom. Prvi, vjerojatno najvažniji razlog je trud oko oblikovanja vlastitog života prema Isusovu životu. Mi to možemo nazvati čak i svom cijelom kršćanskom duhovnošću. Kršćanska duhovnost i nije drugo doli trud da moj život naliči Isusovu životu, da ga oblikujem prema njegovom životu. To na koncu i nije ništa drugo nego ono što je sadržano u krunici koju molimo svaki dan u Međugorju. Na koncu to je isto tako sadržano u križnom putu. Ništa drugo doli trud da svoj život oblikujem prema načinu kako ga je Isus oblikovao. Vjera raste ako se trudim upoznati Isusov život. Upoznati kako je on živio, što se s njim događalo, kako je reagirao, što je mislio, što je govorio. I ako ga ja upoznam iz bližega, ne može se dogoditi da mi oni koji ga ne poznaju, svijet, mediji, podmetnu lažnu sliku o Bogu. Kao što nam se lako podmetne lažna slika o čovjeku kojeg ne znamo, a teško slika o našem prijatelju,
Tako je riječ i o Isusu. Ako ga poznajem, neće mi se tako lako prevariti u tom tko je on i kakav je on. Vjera raste, naravno, i zajedništvom vjernika. To je drugo ime za crkvu. Molitvom, svjedočenjem ili, ako hoćete, slavljenjem. Abraham je, to stari zavjet kaže, za praoca vjere, svoju vjeru ojačao tako da je slavio Boga. No mi ne živimo izdvojeni iz svijeta. Mi smo dio svijeta. Dišemo ovaj svijet. U njemu živimo. I stoga nam je iznimno važno vidjeti a kako svijet reagira na ovo što čini da naša vjera raste. To nije teško vidjeti. Tamo gdje vjernik hoće slijediti Isusa, svijet mu nudi da oponaša uzore, idole, zvijezde. Drugim riječima, umjesto Boga nudi mu idole, idolatriju. Tamo gdje vjernik hoće oblikovati svoj život prema Isusovu životu, svijet kaže oblikuj ga prema ovim zvijezdama, ali ako baš nećeš, oblikuj ga prema svome srcu. Prepun je svijet natuknica, poziva i zova, idi kamo te srce zove, slušaj svoje srce, ali onaj tko je upoznao Boga, vjeru, tko je upoznao malo sebe, zna s prorokom Jeremijom da na svijetu nema ništa što je tako podmuklo kao vlastito srce. I mi slutimo da vjera nije u tom da ja slijedim svoje srce, jer svaki grijeh i nije ništa drugo do rezultat kad sam slijedio svoje srce, nego hod za Bogom živim, za Isusom. Tamo gdje vjernik vjeruje da mu vjera raste kroz zajedništvo vjernika, kroz jedinstvo, usprkos različitosti u jezicima, u kulturi, u običajima, u povijesti, u jedinstvu koje dolazi iz euharistijskog stola, svijet nam sugerira da je pravi život individualni život, da je svatko najbliži samom sebi, da je svačija briga on sam, njegova prva briga. I tako nas na neki način hoće odcijepiti, odvojiti od srca zajedništva u koje smo pozvani preko Isusa. Tamo gdje vjernik misli i vjeruje da mu vjera raste molitvom, svijet mu sugerira da je puno jače od molitve promjena svijesti, stanja svijesti, bilo drogom, bilo alkoholom, bilo veseljem, bilo zaboravom, na bilo koji način, samo da uđeš u drugo stanje svijesti. A nama se unutar vjere posve jasno pokazuje da molitva nije promjena svijesti, nego otvaranje očiju za zbilju onako kako ona jest. Tamo gdje smo od Abrahama učili da vjera raste slavljenjem Boga, svijet nam sugerira da je potrebno hvaliti samog sebe, hvaliti ono što je moje, što pripada meni. I mi na taj način se na neki posve jednostavni način odvojimo od Boga i zaboravimo na njega. I onda nas u ovoj molitvi, Gospodine, umnoži nam vjeru, Međugorje uči nešto iznimno važno. Jer Međugorje je posve obično kršćansko, katoličko mjesto u kojem posve obične katoličke stvari postaju tako važne i tako spasonosne za mnoge slomljene ljude. Jer obično je da je čovjek radostan, da smije javno moliti s drugima, da se smije osjećati prihvaćenim, da smije osjećati da ga Bog voli i da mu oprašta, da se smije radovati u zajedništvu, a tako nam je neobično da to nalazimo u Međugorju, jer smo u svijetu zapravo daleko od tog običnog svakodnevnog života. I onda uočimo
kad se susretnemo s Božjom milošću u Međugorju, da vjera raste. Gdje to vidimo? Pa na onom što smo susreli na početku ovog evanđelskog teksta, na onom što mu prethodi i na onom što slijedi ovu apostolsku molitvu umnoži nam vjeru. Na ljudskim odnosima, kad nas dotakne Bog, kad naša vjera poraste, onda je tako lako imati dobre odnose s ljudima. Onda je tako lako opraštati i opominjati drugoga. Onda je tako lako uskladiti ljudske odnose. Kad vjera poraste, onda je s druge strane sasvim jednostavnije imati odnos s Bogom u svojem svakodnevnom životu. I posve jednostavni gesti nam pokazuju gdje vjera raste. Kad mi se otvore oči za čudesnost života, tog blizog, krhkog, ali istovremeno dragocjenog i tako važnog života drugih ljudi, drugih bića, cijelog svijeta i na koncu i vlastitog života. I kad smo ishodali na ovaj način ovaj kratki tekst, dolazimo do najvažnije Isusove usporedbe, gdje Isus kaže: kad biste imali vjeru kao zrno gorušičino, vi biste rekli ovom stablu, hrvatski jezik kaže dudu, iščupaj se i ono bi vas poslušalo i upalo u more. Na hrvatskom jeziku je teško prevesti ovo stablo za koje nemamo riječi. Talijani ga nazivaju sikomoro, mi ga prevodimo sa smokva, a nije smokva. To je stablo koje ima plodove koji sliče smokvi, ali je puno jače, puno dublje i puno dublja korijenja ima. I sad usporedite veliko, golemo stablo i sitno zrno. Koje je to stablo tako jako? I što je to tako sitno što znači u našem životu, što predstavlja snagu i slabost u našem životu? Međugorje nas tu može naučiti što šta. Imamo male pojedince, ljude koji imaju svoj jednostavni, obični, često puta slomljeni život. Imaju pred sobom golemu strukturu. Strukturu primjerice droga, sa svom strukturom kvazipolitičkom, kvazidruštvenom, kriminalnom, sa golemim potencijalom ljudi koji su spremni na nasilje i držati zarobljene druge ljude. Ali u jednom trenutku samo malo vjere da može biti drukčije je dovoljno da to cijelo stablo bude iščupano i bačeno u more i čovjek dobije drugu prigodu za život. Međugorje priča mnoge takve priče. Večeras ćemo i također čuti. Uzmite drugi sustav, golemo stablo od državnog sustava, zakonodavnog sustava koji primjerice dopušta ubijanje nevinih ljudi. I s druge strane, sitni, mali, obični život koji je tek počeo i tek malo vjere da ne želim poštivati takav zakon, da ne želim takvo društvo i da hoću zadržati život, dovoljno je da to cijelo stablo padne. O tome Isus kaže, tako mala vjera je u stanju srušiti tako goleme, jake strukture koje ljudi naprave, strukture zla. Snaga maloga. Međugorje nas tome uči. Jako je dobro i važno susresti se sa ovom iznimnom porukom koja je vezana uz evanđelski tekst. Gospodine, umnoži nam vjeru. Evo, dao Bog da ovo susretanje, susretanje malih ljudi u ovom velikom Božjem mjestu za nas bude snaga koja će biti u stanju rušiti nepravdu i zlo koje smo izgradili u svijetu. Hvala na pozornosti.